Zadovoljan je bio trener Vjekoslav Kobeščak nakon dvije pobjede na otvaranju prvenstva Hrvatske. Dva uspjeha bila su očekivana, a isti učinak i nakon sutrašnje utakmice očekuje mladi Marko Žuvela. Vrlo veoma mlada momčad koji su doveli par još mladih igrača i još su doveli nekog Ukrajinca, ja mislim. I ništa, to je vjerojatno mlada, brza i poletna momčad i očekuje nas sigurno jedna teška utakmica, ali ako uđemo koncentrirano i spremni na samom startu i odmah da riješimo pitanje pobjednika na samom startu. Žuvela se osvrnuo i na posljednju utakmicu, pobjedu protiv Jadrana u Splitu 11-8. Svi smo pružili veoma dobru predstavu, trener bio zadovoljan s našom igrom i tu utakmicu već treba zaboraviti, to ćemo gledati neki drugi put, budem igrao protiv Jadrana i trebamo se okrenuti sljedećem izazovu. Iz ureda vaterpolskog kluba Jug obavijestili su kako navijači sutra mogu na tribine Gruškog bazena. Otvorena je samo istočna tribina, a maksimalan kapacitet je 200 osoba. Napokon utakmica u Gružu pred navijačima, no nažalost ne mogu svi doći. Svako četvrta stolica se može sjediti i pozivam sve da dođete u Gružu sutra nas podržite. Utakmica četvrtog kola prvenstva Hrvatske između Juga i Solarica igra se sutra od 19 sati na bazenu u Gružu.